izmjene i dopune GUP-a donose postroženja. Domaća politika odgovara je li riječ o početku kraja građevinske samovolje ili tek o kozmetičkim potezima. Prije predstavljanja izvješća za 2019. pred gradskim vijećnicima za LTV o prošlosti i neizvjesnoj budućnosti gradskog prijevoznika Libertas priča direktor Ante Vojvodić. Izložba u Lazaretima propituje jesu li se stari Dubrovčani uspješnije nosili s epidemijom od modernog društva. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na dnevnom redu gradskog vijeća u ponedjeljak među ostalim naće se i prijedlozi odluka o izmjeni i dopuni prostornog plana uređenja i generalnog urbanističkog plana grada Dubrovnika. Dok jedni smatraju kako se radi o početku kraja građevinskog divljanja u Dubrovniku, drugi misle kako se radi tek o kozmetičkim izmjenama na papiru. Što se mijenja za buduće i sadašnje građevinare, zna Laura Domitrović. Izmjene i dopune GUP-a donose strože uvjete gradnje. Bilo je vrijeme, kažu građani, jer Dubrovnik se pretvorio u građevinski Eldorado. Ali Dubrovnik je pregust. Malo manje zgrada, malo manje lopova. Bez ikakvog reda i ja znam, u mene u susjedstvu rade šta god hoće, izgleda da im ova korona pomaže strahovito. Evo. Iz grada su najavili da će sad se promijeniti taj... Ja se uznam u to, zapravo vjerujem, ako to učine, bit ćemo svi sretni, jeli? Izmjene i dopune generalnog urbanističkog plana donose se iz više razloga, ističu iz grada, a najvažnije je propisivanje restriktivnih i strožih uvjeta gradnje na cijelom administrativnom području grada Dubrovnika. Gradonačelnik je pokrenuo izmjene GUP-a bar 3 godine prekasno. Ne zaboravimo da je još i 2 godine prije toga bio predsjednik gradskog vijeća i da svo ovo vrijeme i građani i civilne udruge žale se na GUP kojim se dodatno uništava prostor i dodatno smo izgubili još niz zelenih površina i gradskih vizura tijekom ovih 5 godina. 10 mjeseci prije isteka njegovog mandata, termin govori praktički o tome da se radi o predizbornim izmjenama. Ne bih rekao da je zavaravanje javnosti. Mi kroz tekstualne izmjene možemo unijeti jako puno odredbe, odnosno korigirati neke postojeće odredbe, biti restriktivniji u odnosu na postojeći GUP. Nove restrikcije tiču se dozvoljenih visina budućih građevina koje bi trebale biti manje nego sada. Izmjene i dopune generalnog urbanističkog i prostornog plana uređenja trebale bi omogućiti i nove izgradnje. Poput ceste na Srđu prema tvrđavi Imperial, poput izgradnje novog vrtića dječjeg u Komolcu, omogućavanje da se u okviru opće bolnice u Dubrovniku osigura smještaj liječnicima, isto tako osiguravanje prostora za ranjive skupine grada Dubrovnika. No novi GUP neće izmijeniti lošu dubrovačku građevinsku povijest. One devastacije koje su se dogodile, koje su se dogodile sa dozvolama, njih je naravno nemoguće sanirati. Bi se mogla reći da do sadašnjom izgradnjom su neki dijelovi grada nepovratno uništeni? Pa sad je to pitanje. Ja mislim da u svakom slučaju ovim izmjenama i dopunama ćemo mi pokušati na neki način sanirati ono što je do sad učinjeno. U ponedjeljak na vijeću će tek započeti tekstualna izmjena GUP-a, no realne promjene u prostoru još nećemo vidjeti. Treba, nakon što se ova odluka usvoji na gradskom vijeću, treba proći još određena procedura, između ostalog javna rasprava, i vjerujemo i nadamo se da će novi plan zaživjeti do kraja ove godine. Početak kraja građevinskom divljanju ili tek predizborna manikura. Svakako potrebno će biti mnogo volje i truda kako bi se opet pronašla potpuno zaboravljena dubrovačka mjera. Gradonačelnik Mato Franković uputio je gradskom vijeću na izglasavanje i prijedloge nove odluke o komunalnom redu. Novom odlukom cilj je smanjiti broj dostavnih vozila koja ulaze u grad. Predviđa se novi režim prometa pješačkim zonama prema kojem će po Stradunu moći prometovati samo elektrovučna vozila i karići. U razdoblju od 7.30 do 8 sati u cijeloj povijesnoj jezgri radi zaštite sigurnosti djece za vrijeme odlaska u školu zabranjen promet svim vozilima uključujući i elektrovučne. Novom odlukom opširnije je regulirano postavljanje opreme i uređaja na vanjske dijelove zgrada, a osobito bankomata. Nova odluka o komunalnom redu regulira postavljanje baznih stanica i komunikacijskih antena mobilnih operatera na vanjskim dijelovima zgrada, a u povijesnoj jezgri njihovo je postavljanje zabranjeno.
Vlasnicima klimatizacijskih uređaja u povijesnoj jezgri daje se rok prilagodbe od 5 godina da promijene sve klimatizacijske uređaje na način da ne budu vidljivi s površine javne namjene. Grad Dubrovnik će u suradnji s konzervatorskim odjelom i Zavodom za obnovu financirati projekt i postavljanje klimatizacijskih uređaja, a vlasnici će snositi troškove nabavke novih. Sukladno novom zakonu o komunalnom gospodarstvu omogućeno je komunalnim redarima utvrđivanje identiteta građana prikupljanjem njihovih osobnih podataka. Točka je uvrštena na dnevni red 32. sjednice Gradskog vijeća koja će se održati 14. rujna. Izvješće o poslovanju u 2019. godini Gradskom vijeću predstavit će u ponedjeljak i Libertas. Prihodi javnom gradskom prijevozniku zbog korona epidemije u posljednjih 8 mjeseci pali su za čak 70%. No rezultati su mogli biti bolji i prošle godine kada su turistički rekordi redom padali. O prošlosti i budućnosti Libertasa govorio nam je direktor Ante Vojvodić. Libertas je u problemima do grla, no i u protekloj godini kad su se nizali turistički uspjesi, tvrtka je bila u plusu tek 51 tisuću kuna, a prevezli su manje putnika nego 2018. godine. Znamo, nažalost, da nama od 2018. godine je došlo do značajnijeg pada broja putnika, a sve to usprkos liberalizacija autotaksi tržišta koja se pojavila u cijeloj Hrvatskoj i tako to se nažalost nastalo i 2019. Gradska tvrtka koja nije uspjela ni bez subvencija grada u zlatnim vremenima, ipak se lani odlučila za zapošljavanje Zetovih vozača, koji su tvrtku stajali gotovo 800 tisuća kuna. I ne može se sve gleda kroz prizmu profita, nego ipak moraju svi biti dijelovi grada povezani. Pandemija je Libertas zabila na dno. Prihodi su se smanjili za čak 70%. Sada imaju moratorije na naplatu kredita i dugova, no pitanje je što će se dogoditi kad dugovi krenu na naplatu. Danje zaduženja u dogovoru sa našim vlasnicima, odnosno suvlasnicima, vidit ćemo koji ćemo model naći financiranja kako bi prekrili ove sadašnje rezultate. Otpuštanje je jedna od zadnjih opcija kojom ćemo mi pristupiti, zato se evo svim silama trudimo i borimo. Iako je očito da su kreditna zaduženja neizbježna, iz Libertasa još nisu bili spremni otkriti kako i po kojem modelu će to biti. No jasno je da je korona omela sve planirane investicije. Novi način naplate ne otpada, s obzirom da smo tu imali odabir ponuditelja, s obzirom da su ta odluka prošla i na gradskom vijeću. Izuzev načina naplate, svi daljnji planovi su pali u vodu. Izvješće poslovanja za 2019. pred gradskim vijećem izgledat će tako kao lijepi davno odsanjeni san. U posljednje 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno novih 190 slučajeva pozitivnih na COVID-19, što ukupnu brojku aktivnih sada čini 2430. Među njima je 327 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 26 pacijenata, 3 osobe su preminule. Od 25. veljače, kada je zabilježen prvi slučaj zaraze u Hrvatskoj, do danas ukupno je zabilježeno 13107 osoba zaraženih novim koronavirusom, od kojih je 211 preminulo, a 10466 se oporavilo. U samoizolaciji je trenutno 8720 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 14 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Riječ je o 2 muške i jednoj ženskoj osobi iz Dubrovnika, 4 muške i jednoj ženskoj osobi iz Metkovića, jednoj ženskoj osobi iz Župe Dubrovačke, jednoj muškoj osobi iz Ploča, jednoj muškoj osobi iz Slivna i jednoj ženskoj osobi iz Opuzena, te 2 muške osobe koje nemaju prebivalište na području naše županije. Izliječeno je 13 osoba. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirane su 24 osobe pozitivne na koronavirus, od čega su 4 osobe na respiratoru. U samoizolaciji se nalazi 656 osoba. U lazaretima su predstavljene posebne pogodnosti i popusti u pozno ljeto u Dubrovniku, kao i program 7. Good Food Festivala. Robert Žarak. Ova nesigurna i siva turistička sezona ipak će se pokušati završiti šareno. Ljeto su nam barem obogatili domaći turisti, čijem su dolasku pridonijeli popusti. Vi sigurno znate da smo sa popustima krenuli već u mjesecu lipnju i zaista imali odličan odaziv hrvatskog tržišta. Imidž Dubrovnika kao skupe destinacije bio je vrlo često potenciran kroz protekle godine. Imali smo jako puno gostiju. Imali smo uvijek hrvatskih gostiju, ali smo imali jedan imidž destinacije koja za njih nije najprihvatljivija, međutim
kako našim angažmanom, dakle TZ-a, grada Dubrovnika, svih nabrojenih dionika, posebno kulturnih ustanova, mi smo uspjeli zapravo pokazati kako su Dubrovniku Hrvati iznimno dobro došli. S popustima i posebnim ponudama nastavit će se i u pozno ljeto. Sudjeluju brojne gradske ustanove, a goste bi trebao privući još jedan Good Food Festival koji se ovaj put održava od 21. do 27. rujna. Dakle, tijekom cijelog festivalskog tjedna, ne samo za vrijeme trajanja festivala, nudit će se tako festivalski meni. Također, ove godine smo uključili i festivalske doručke. Nadalje imamo također festivalske slastice, vino kušnje, gastroture i festivalsku kućicu na pilama. Dakle, to su sve sadržaji koji će se i programi koji će se nuditi tijekom cijelog tjedna. Sve će se naravno održavati uz zadane epidemiološke mjere. Ipak, ova godina će morati bez tradicionalne dubrovačke trpeze. Mi smo razmišljali o raznim nekakvim varijantama kako bi se eventualno to moglo organizirati, međutim zaključili smo da jednostavno je prerizično takav jedan događaj napraviti, tako da evo, nažalost, ove godine ništa od trpeze. Nadamo se iduće godine da ćemo se moći, kao što sam već najavila, vratiti jednom još i puno boljem, većem i bogatijem obujmu koji će onda zasigurno uključivati i trpezu. Od domaćih gostiju ne odustaje se ni u listopadu. To nam je važno istaknuti jer će se grad Dubrovnik sa svojim ustanovama i srodnim institucijama pridružiti aktivnosti koja se zove Tjedan odmora vrijedan Ministarstva turizma i sporta i Hrvatske turističke zajednice, kojoj je cilj zapravo usmjeriti interes na domaća putovanja. Iza Dubrovnika je teško ljeto koje nitko ne želi ponoviti, već se rade planovi za iduću sezonu, no još ništa nije potvrđeno. 17. mediteranski sajam zdrave prehrane i ljekovitog bilja. Nakon što je dva puta zbog korone odgođen, napokon će se održati i trajati će od 17. do 20. rujna na vanjskim sportskim terenima sportske dvorane Dubrovnik u Gospinom polju. Očekuje se dolazak brojnih izlagača iz cijele županije, ulazak će biti besplatan. No ove godine sajam će se ipak održati na nešto drugačiji način. Neće biti glazbene pratnje u smislu onih koji su nas pratili cijelo vrijeme, dalmatinske klape Linđo. Show cookinga neće biti, nego ćemo čisto imati kontakt sa posjetitelji, imati kontakt sa proizvođačima koji će biti u manjem broju upravo radi ovih razloga, ali sasvim dovoljno zato što će svi ovi proizvodi biti zastupljeni. Nadzor će biti dosta dobar. I nećemo dozvoliti da se u jednom trenutku nađe puno ljudi na okupu, nego ćemo to razređivati upravo pod naputcima kako smo i dobili. Grad Dubrovnik i Društvo prijatelja Dubrovačke starine donijeli su odluku kako će karta za zidine u 2021. ostati 200 kuna, a obilazak za žitelje naše županije i dalje će biti besplatan. Prihodi od prodaje ulaznica u 2020. u prvih 8 mjeseci pali su za čak 88%. Keli Glavinić. U rujnu prošle godine zidine su dočekale svog milijuntog posjetitelja. Ove godine gotovo nigdje nikoga. Prihodi od prodaje ulaznica u 2020. u 8 mjeseci manji su za čak 88% u odnosu na isto razdoblje lani. Zbog korona krize ove sezone svi su prilagodili cijene. Ipak cijena karte za zidine ostala ista kao i lani. 200 kuna za odrasle, 50 za djecu. I must say that this is quite expensive. Mislim da je to dosta skupo, ali vrijedi ovog predivnog pogleda jer mi je ovo vjerojatno jedina prilika za vidjeti ovako nešto i isplati se. This city from this beautiful perspective, so I think it's worth this price. Skupo je, ali da budem fair, manje je gužve nego inače, pa je iskustvo bolje. But still, I think the price is fair. I think 200 kuna is quite fair. Mislim da je 200 kuna fair cijena za ovaj prekrasan pogled sa zidina. Izgledaju vrlo skupo za održavati. I think it take cost to maintain in proper state. Zidine su lani zaradile blizu 200 milijuna kuna. DPDS je u održavanje starina uložio 40 milijuna kuna. Ove godine zbog pada prihoda pauzirano je 30 aktivnih projekata. Pa cijena zidina je po meni situaciju preskupa. 200 kuna je puno za ulaznicu jer smo hotel smo dobili po
jeftinoj cijeni, tako i prijevoz avionom. I zato smo upravo odlučili da možemo potrošiti 400 kuna za zidine, inače da smo morali sve plaćati punu cijenu ne bi sigurno na zidine išli po 200 kuna, trebalo bi možda biti maksimalno 100 kuna. Svi se nadaju punim zidinama, jer u plodnim turističkim sezonama ni cijena karte nije problem. Kada će zidine ponovno dočekivati svog milijuntog posjetitelja, to za sada nitko ne može predvidjeti. I kuga i korona zaustavile su cijeli svijet, no ipak čini se kako su stari Dubrovčani bolje kugu držali pod kontrolom nego što mi to činimo s koronom, barem kada je gospodarstvo u pitanju. Na tu temu u Lazaretima je otvorena izložba pod nazivom COVID-19 i kuga, sadašnjost u prošlosti. Dok mnogi u vrijeme proljetnog lockdowna nisu znali što bi radili, ove dvije dame su zasukale rukave i odlučile napraviti izložbu o Lazaretima. Nas prilično iritiralo to što se govorilo dosta neistina i što te informacije nisu dovoljno raširene. I onda smo sjele ne bili napravili izložbu koja se tiče samo povijesti Lazareta, međutim, proučavajući te materijale, shvatili smo da ima jako puno poveznica sa današnjim vremenom i identičnih stvari. Izložba se sastoji od dva dijela. Jedan se tiče samo povijesti, Lazareta i generalno protuepidemioloških mjera Dubrovačke republike, a druga komparira pojedine odluke, dokumente arhivske koje opisuju situacije koje su slične našim današnjim situacijama, ne znam, poput samoizolacije, distance i ovih nama svih poznatih tužnih pojmova s kojima danas živimo. Kad otkrivaš kako je u Dubrovačkoj republici tako sve bilo dobro promišljeno i organizirano, zaista si ponosan. A onda kad kreneš uspoređivati to prošlo i sadašnje vrijeme i vidiš da zapravo su ljudi ljudi i da ljudi jednako i danas i pred 300, 400, 500 godina reagiraju na nepoznatu bolest, odnosno bolest bez lijeka, onda se jako iznenadiš. Iako je 500 godina vremenskog razmaka, na vagi su i tada i danas bila jednaka pitanja. Ja i mnogi moji kolege u zavodu smo se u više navrata iz raznih razloga bavili kugom i zaraznim bolestima, ali evo, baš što se mene tiče, trebalo je da iskusim koronu, da dobijemo jednu snažnu novu dimenziju te borbe protiv kuge i balansiranja između zdravlja ljudi i održavanja privrede da država ne propadne. U proljeće 2021. godine izaći će i dokumentarac na ovu istu temu. To je dokumentarac koji je na tragu ove izložbe i sastojaće se od animiranih scena, igranih scena i izjava povjesničara i epidemiologa. Stari Dubrovčani bili su vrlo disciplinirani, pa su izlazili na kraj s kugom, a da im je ekonomija u što manjoj mjeri patila. Od njih bi zato i danas trebali učiti. Međunarodno nagrađivano vino Tesoro pije se i u Americi. Vinarija Crvik iz Konavala, koja već iza sebe ima stoljetnu tradiciju proizvodnje vina, od nedavno plodove svoga rada uspješno plasira i na američkom tržištu. Crvik vina svoje mjesto u Konavlima su pronašle još daleke 1897. godine, kada je prva generacija vinara obitelji, odnosno pradjed Andro, izgradio svoj vinski podrum ili kako u Konavlima kažu vinicu. Da se trud pradjed Andra isplatio, govori činjenica da je vino poznato i u Americi. Imali smo inicijativu od gosta, turista američkih koji ponekad navrate u vinariju, pa su se zanimali, kaže, mogu li se ova vina kupiti u Americi? U mreži vremenu se spontano javila gospođa Mirena Bagur, ona je naša rođena Metkovčanka koja živi u Americi i evo došli do konkretizacije, tako da smo postali određenu manju količinu već drugi put, tako da je postalo i realno ono što smo ponekad pričekivali. Vina odlaze na istočnu američku obalu, točnije u saveznu državu Massachusetts. Pa svidio im se pomet Plavac Mali i naravno najviše Malvacija Dubrovačka. To je ono, to je naša udarna sorta kojom smo najviše posvetili pažnje i koja je doista zanimljiva sorta sama po sebi, a uspjeli smo je dosta promovirati na domaćem tržištu, evo pomalo ide na vanjsko tržište. Prvo su konavosko vino na dalekom američkom tržištu, na što su izuzetno ponosni. U svakom slučaju je dosta zanimljivo. Pazite, kad čovjek nešto radi, posebno kad radi ovaj dio koji radi više sa ljubljavom nego materijalizmom, jeli. A naravno da bez ekonomskog razloga ne može se ništa raditi, ekonomskih učinaka. Ali u svakom slučaju, to je dio našeg identiteta
koji evo prelazi na određeni način i ocean, pružamo se u svijet, a ponosan sam radi toga, ne koliko radi naše vinarije, daleko više radi samih konavola, radi same regije što to izlazi iz ovog kraja. Lijepa je ovo vijest koja potvrđuje kako se kvaliteta, trud i rad isplate i u teška korona vremena. Došli smo do sporta. Počelo je veslačko prvenstvo Hrvatske za kadete, seniore i juniore, a održavat će se do nedjelje na zagrebačkom Jarunu. Tamo su naravno i predstavnici našeg veslačkog kluba Neptun. Evo današnjih rezultata. Ukupno su nam nastupile redom posade, znači dva skifa kadeta, od kojih je Roko Negodić izborio nastup u polufinale jer je bio prvi u svojoj grupi, dok nam Ivan Ban bio četvrti u svojoj grupi i nije izborio plasman u polufinale. Četverac na Pariće kadeta također u svojoj grupi je bio šesti, nisu izborili nastup u polufinale. Kao ni Dubel, dvojac na Pariće, Štrman i Pinčević. S druge strane, Jan Ivan Jošić je nastupio u finalu B, Samac za Larke juniore i zauzeo ukupno peto mjesto. I na kraju dvojac bez Kormilara za juniore, Antonio Štrman i Roko Mucić su u finalu A bili ukupno peti. Popodne se nastavljaju nova pretakmičenja za sutrašnja finala, tako da ćemo sutra imati nove informacije o borbi za medalje. U tijeku su i upisi mlađih kategorija u malonogometni klub Skver. Pozivaju se zainteresirani rođeni 2002. i mlađi, te rođeni 2004. i mlađi. Treninzi će prema planu i programu početi u ponedjeljak 14. rujna, a više detalja može se pronaći na internetskoj stranici kluba. Za kraj sportskih vijesti jedna službena potvrda. Goško Dubrovnik 1-9-1 u osmini je finala Hrvatskog kupa. Šesnaestina finala trebala se igrati protiv NK Zadar, no zbog financijskih problema klub neće sudjelovati u natjecanjima ove sezone. Najbitnije servisne informacije i najave donosi kao i svakog dana Libertas Info. Aqua Forensic, znanstveno-umjetnička radionica, održat će se sutra u 18 sati u Centru za mlade Dubrovnik. Na radionici će se kroz istraživanje i eksperimentiranje istražiti tema utjecaja konzumiranih droga i lijekova na mikroorganizme u vodama. Radionica je prvenstveno namijenjena mladima od 15 do 30 godina, ali otvorena je i za one malo mlađe i malo starije. Također besplatna je, ali zbog propisanih mjera civilne zaštite broj polaznika je ograničen. Prijave su moguće putem Facebook profila UR instituta. Dežurna ljekarna je kod zvonika. Korona kriza, čini se, već je učinila svoje. Prihodi u državni proračun su u padu, a rashodi su se već popeli preko 77 milijuna kuna. Više u poslovnim minutama. Proračun za prvu polovicu godine predstavljen je na sjednici vlade u četvrtak. Ministar financija Zdravko Marić istaknuo je da je proračunski manjak dosegnuo 17,9 milijardi kuna, 4,9% bruto domaćeg proizvoda. Ukupni prihodi na godišnjoj razini pali su za 7,2%, odnosno na 60,4 milijarde kuna. Ukupni rashodi u 6 mjeseci skočili su za više od 10 milijardi kuna, odnosno za 15,2%, dosegnuši tako više od 77 milijardi kuna. Podvuče li se crta pod polovicu godine, manjak u središnjem proračunu je 16,7 milijardi kuna. Veliki rashodi uzrokovani su financijskom i gospodarskom korona krizom. Mjere za očuvanje radnih mjesta tijekom proljetnog zatvaranja ekonomije proračun su koštale 6,7 milijardi kuna. Unatoč velikom manjku, premijer Andrej Plenković poručio je kako proračun može izdržati krizu, te da nema mjesta panici. Epidemija lažnih vijesti na internetu jača je, kažu, nego ikada, što se ne sviđa Europskoj komisiji za transparentnost, koja bi mogla donijeti neke nove odluke vezane uz društvene mreže.
Velike internetske platforme Facebook, Google i Twitter prije 2 su godine potpisale svojevrsna pravila ponašanja kojima su se obvezale da će se boriti protiv dezinformacija, no Europska komisija za transparentnost nije zadovoljna njihovim angažmanom i traži da se više potrude i budu učinkovitiji. Iz Europske komisije podsjećaju kako je broj lažnih vijesti i dezinformacija na internetskim platformama tijekom pandemije koronavirusa višestruko porastao, te je na tim platformama da ojačaju borbu protiv njih. Istaknuta su 4 problema, nesustavna i nepotpuna primjena pravila na platformama i u zemljama članicama, nedostatak unificiranih definicija, postojanje nekoliko velikih rupa u područjima koje pravila pokrivaju, te ograničenja koja se odnose na samoregulacijsku prirodu pravila. I potpredsjednica Europske komisije za transparentnost Vera Jourova upozorava da je potrebno učiniti više kako bi se ojačala borba protiv lažnih vijesti. Zbog svega ovoga, do kraja godine bi se trebala predložiti nova pravila u sklopu odredbe o digitalnim uslugama. Do kraja dana ostaće sunčano, a sunca ne bi trebalo nedostajati ni u vikendu pred nama. Naravno, slijedi i vremenska prognoza. Do kraja dana sunčano, prolazno s malom i umjerenom naoblakom. Na večer će ponovno zapuhati slaba do umjerena bura uz temperature zraka između 29 i 32 stupnja. Temperatura mora iznosi 23. Lapad 29, Gorica, Cavtat i Gruda 30 stupnjeva, Gružmo, Košica i Župa 31. Lastovo i Mljet 26, Ploče 27, Vela Luka 28, Metković, Vidi, Korčula 30 stupnjeva. Za vikend sunčano, u unutrašnjosti povremeno s umjerenom naoblakom. Na Jadranu će puhati umjerena, osobito u nedjelju na sjevernom dijelu i jaka bura, a tijekom dana sjeverozapadni i zapadni vjetar. Temperature zraka bez veće promjene. Nastavlja se razdoblje povoljnih biometeoroloških prilika koje će kod mnogih meteoropata podržavati dobro raspoloženje i primjerenu koncentraciju. Tegobe uzrokovane vremenom ne bi trebali osjećati niti kronični bolesnici. Dragi gledatelji, toliko u današnjim vijestima. Vi svakako ostanite i dalje uz naš program, ali pratite nas i na društvenim mrežama i na Libero portalu. Hvala na pozornosti, lijep pozdrav i doviđenje.